Gospodine Grkoviću, zašto ste se odlučili kandidirati za gradonačelnika? Pa prvenstveno zbog kvalitete tima. Naime, ja sam već dugo simpatizer Mosta i u nekoliko navrata su me molili, odnosno tražili da se angažiram. Ja sam odbijao, a onda se probudio grijeh propusta, moram priznat. Uvjerili su me da bi mogao pomoći i da imam mogućnost, odnosno sposobnosti. Tako da, evo, nakon dužeg razmišljanja sam pristao. Kako su vas lomili? Mislim... Pa, baš je bila... Slazili u gepeku i to. Nisu, baš je bila emotivna, na neki način ucjena, baš to što sam malo prije rekao. Dakle, da ne zakopavam svoje darove. Ja sam sveučilišni profesor, imam nekakvu reputaciju motivatora, predajem jedan od najtežih predmeta kojeg studenti unatoč tome obožavaju. I mladi, baš ti moji studenti, sveučilišni, zapravo mladi kolege, su rekli da gubim vrijeme ako se, evo, ipak... Možda vas hoće samo riješiti s fakulteta. Pa i to je mogućnost. Neko je komentirao da bi se prosjek prolaza značajno povećao na medicini, da sam se ranije angažirao. Da. Imate neki plan, vjerojatno? Imate neku ideju što biste htjeli promijeniti u Splitu? Glavni zajednički nazivnik svega je veliki broj nezavršenih projekata koji su u raznoj fazi nedovršenosti. I to je ono što i mene i moje sugrađane jako frustrira. Dobro, vi zapravo ćete dovršiti projekte, vama ne treba neki novi u vašem programu, samo doći ću i završit ću. Pa to nam je i glavna poanta programa, dakle da ne obećajemo nikakve mostove, tunele, nekakve epohalne građevine u Splitu, nego samo kad bi u jednom mandatu uspjeli većinu ovog što je započeto završiti, ja mislim da bi imali iznimno uspješni mandat. Recite vam nešto o sebi. Što volite raditi u slobodno vrijeme? Nemojte reći da ga nemate. Pa uvijek ima slobodnog vremena. Volim se baviti tjelesnom aktivnosti, redovito trčim, istrčim. Svi trčite u ovom Splitu, kod vas neko galja. Pa evo, radi kondicije istrčim 100 km mjesečno. Imam radionicu u garaži, volim popravljati stvari, stari namještaj, renovirati, kreirati s rukama. To za lovu rukama. Ili izbušta? Ne, čisto hobi. Ne, ne. Da sam bliže, imam nešto za vas, ali dobro. Hvala. A što slušate? Jel pjevate? Jedino gdje pjevam je, i to potiho, u crkvi tijekom mise, ali evo, nastojim se ne isticat. Supruga, znači, ni vi nemate sluha? Pa, moja supruga, s kojom evo već 30 godina dijelim zajednički život, me uporno uvjerava da nemam baš previše sluha. Tako, a moram i vjerovati. A ona pjeva jako lijepo. Aha. A što slušate, što volite slušati? Pa volim domaću glazbu, domaću zabavnu. Živeći u Splitu, Gibboni, Oliver. Imam relativno mladu djecu, dakle imam sinove od 20 i 18 godina, pa nemam izbora, onda se i sluša ono što i oni slušaju. Aha. I moram reći da mi je to još uvijek slušljivo, uglavnom strane stvari. Aha. Ed Sheeran, i tako, što god je na repertuaru, mi je prihvatljivo. Ako ste dosta ozbiljni sveučilišni profesor, a Splićani su ipak glasni, temperamentni, vi nemate taj... Ili imate, samo ga skrivate? Pa, trebate doći u moju predavaonicu i kad me studenti naljute. A nastavim se kontrolirati čim više mogu. Aha. Tako da... Ima neka metoda kako se to radi, kako se suzbije taj... Pa, jedan moj kolega je rekao, dovoljno ti je doći u salu za anatomsku sekciju, pa skužiš zašto sam tako smiren. I, imate tu samo kontrolu koju naučite respektirajući tijelo i ljudski život. Mm-hmm. Evo. A inače bi Grković poludio, vi kao... Pa, nažalost, evo, privatno mi se dogodi da češće podignem glas na one koji su mi najmiliji nego što bih želio. Mm-hmm. A vani, evo, kontroliram se. Na poslu sam samo jedan put izgubio živce. Pozivam svoje sugrađanke i sugrađane da svoj glas na predstojećim lokalnim izborima daju Mostu i meni osobno kao kandidatu za gradonačelnika,
ono što mogu obećati da ću raditi transparentno, realno i da ćemo projekte koje zamislimo ostvariti dovesti do kraja.